gledam tebe, Isuse, u jaslama malim, pa se je ovako s mamom tatom šalim. Veća sam od Isusa, dok je mala beba, ali ko zrno maka kad me s neba gleda. Još sam mala djevojčica, tate, mame, bake, miljenica. Tatu, mamu, baku volim, a Isusu se rado molim. Jer u Svetom pismu piše, da nas Isus voli, piše više. Stoga, iako sam mala, Isusu sam srce dala. Ova noć je, kao što su i pastiri rekli, noć kad se desilo nešto čudesno. Na zemlju je došla ljubav u obliku malog djeteta. Ljubav koja je u jednoj noći obišla svijet i dala mu nadu. Ljubav koja će trajati sve dok u nju vjerujemo. Zato svima vama koji ste nam pomogli oko uređenja ovih živih jaslica i svima vama koji ste nas došli pogledati, želimo da tu ljubav nosite cijele iduće godine u svojim srcima. A u ime Nazaretske skupine Kraljica obitelji želimo vam da čujemo. Što im želimo? Sretan Božić i Novu godinu. Sretan Božić i Nova godina. Evo, još jedan put hvala vam svima što ste došli nas pogledati.
Svima vam želimo sretan Božić. Još malo uživajte ovdje u parku. Lijepo je što ste se okupili u tako velikom broju. Ima kuhanog vina, ja mislim i čaja, pa se možete poslužiti. A Hrvatsko folklorno društvo Sesvečice, barem jedan dio njih, će vam isto tako izvesti nekoliko božićnih pjesama, pa uživajte.